Navijaču Hajduka Split, pripremi se jer imamo bombu koja trese kulise Poljuda. Otkako je Stipe Biuk stigao u klub, puno se očekivalo od ovog talenta koji je već briljirao u prošlosti. Doveden kao idealna podrška za zvijezdu Marka Livaju, Biuk je daleko od ispunjavanja očekivanja. Pritisak raste, a sada se navijači pitaju ima li ova suradnja budućnost ili je vrijeme za drastične promjene. Prijeđimo odmah na stvar. Biuk je došao kao veliko pojačanje, ali dosad je njegova izvedba bila blago rečeno razočaravajuća. U 12 utakmica odigranih u HNL-u postigao je samo 1 gol i zabilježio 1 asistenciju. Brojke koje su daleko ispod razine potrebne za igrača njegove pozicije i važnosti. Dok Livaja gotovo snosi napad Hajduka, Biuk djeluje izgubljeno na terenu, nesposoban pružiti potrebnu podršku. Očekivalo se da će njih dvojica činiti smrtonosan tandem, ali ono što vidimo je blijeda suradnja koja ostavlja napad bez sjaja. Da bismo bolje razumjeli situaciju, moramo se vratiti unatrag. Biuk je 2021. godine oduševio sve kada se pojavio kao mladi talent s driblinzima i agilnošću koja je privukla pozornost čak i europskog tržišta. No stvari su krenule nizbrdo. Blijede epizode u Los Angeles FC-u i Valladolidu dodatno su naglasile njegov pad forme. Kad se vratio u Hajduk, mnogi su vjerovali da će to biti prilika za iskupljenje, ali vrijeme izgleda naplaćuje svoj danak. Sada, s ulaskom u odlučujuću fazu sezone, Biukov popravni ispit zakazan je za proljeće. Ili će se popraviti, ili bi njegovi dani u klubu mogli biti odbrojani. Problem nije samo u Biukovoj individualnoj izvedbi, već i utjecaju koji to ima na cijeli tim. Livaja, koji je stup Hajdukovog napada, ne može igrati sam. Da bi napadač funkcionirao, potrebna mu je podrška. Ključni pasovi, precizni ubačaji, a toga nedostaje. Jasno je da Biuk ne ispunjava ono što se od njega očekivalo. Ako je ideja bila da bude rješenje, danas se čini više kao problem koji treba riješiti. Navijači su nestrpljivi i to s pravom. Hajduk prolazi kroz fazu u kojoj si ne može priuštiti gubljenje vremena. Statistike pokazuju da Biuk ima potencijal, ali potencijal ne donosi pobjede. Hoće li uspjeti preokrenuti situaciju i napokon stvoriti tandem iz snova s Livajom? Ili ćemo vidjeti kraj ove priče prije nego što je uopće započela kako treba? Ostanite s nama, pretplatite se na kanal i ostavite u komentarima svoje mišljenje. Zaslužuje li Biuk još jednu priliku ili je vrijeme da se otvori prostor za one koji doista mogu pomoći Hajduku?